Dobar dan. Veliko mi je zadovoljstvo biti ovdje na ovoj konferenciji sa vama i u Sarajevu. Ovaj grad ima za mene posebno značenje jer su moj dedo i nana porijeklom iz Sarajeva. Tako da se osjećam ovdje kao kod kuće i željela bih govoriti o programu edukacije roditelja. Juče su mnogi izlagači pominjali važnost ovih programa za edukaciju roditelja. Daću vam jedan primjer iz Turske. To je program intervencije uz podršku videa za majke u ruralnim područjima u selu u Turskoj. Prije nego što iznesem detalje ovoga programa, dala bih neke informacije o situaciji u Turskoj u smislu rodne jednakosti i obrazovanja. Kao što možete vidjeti iz ovih brojeva, pristup predškolskom obrazovanju ima oko 27% djece, za djecu od 3 do 6 godina, što je daleko iza svjetskog prosjeka. Mi na tome još radimo, nastojeći da proširimo obuhvat djece. U Turskoj oni koji najviše imaju koristi od ovih usluga su oni koji su najviše ugroženi. Slična je situacija očigledno i u Bosni i Hercegovini. Imamo visoku stopu nepismenosti, posebno među ženama. Imamo 5 miliona odraslih osoba koje su nepismene u Turskoj. 20% žena koje žive u selima su nepismene. Imamo neke razlike po osnovu područja i spola u pogledu pristupa obrazovanju. Stope uključenosti su različite u raznim dijelovima Turske, tako da ne možemo reći da cijela Turska pruža jednake mogućnosti u pogledu obrazovanja. Šta radi naša fondacija za edukaciju majki i djece? Mi fokusiramo pažnju na one koji su najteže pogođeni u pogledu pristupa obrazovanju među majkama i djecom od 1993. godine. Ačev radi u pravcu pružanja jednakih prilika u obrazovanju svima i podrške djeci. Do ove godine, već ima 9 godina kako radimo u ovoj oblasti i provodimo istraživanja, razvijamo i provodimo programe u dvije stručne oblasti, to je obrazovanje u ranom djetinjstvu i obrazovanje odraslih. Ove godine smo uključili 670.000 majke, očeva i nepismenih osoba i imamo oko 8.000 trenera u ovoj oblasti ili instruktora. Programe primjenjujemo 12 raznih zemalja u Evropi, Srednjoj, Istočnoj kao i Latinskoj Americi. Naravno, nismo mogli postići ovako visoke cifre bez partnerstva. Imamo razne partnere, međunarodne, nacionalne i imamo naravno one koji daju finansijske doprinose kao i lokalne partnere domaće. Imamo glavne partnere u državi, a naš najveći partner jeste Državno ministarstvo obrazovanja. Kao što vidite ovdje, ovo je naš programski pristup. Kako smo počeli razrađivati svoje programe? Prvo smo uradili analizu potreba naših korisnika, potom smo razradili program i implementirali ga, naravno, kroz partnerstvo. I potom radimo evaluaciju programa, počinje tu razrada politika, počinju aktivnosti zagovaranja i ponovo revidiramo na osnovu toga svoje programe i nastojimo dosegnuti svoje ciljane grupe u ovom radu. Preskočit ću ovaj slajd. Imamo različite na raznim nivoima interventne metode u smislu obuke za zagovaračke aktivnosti. Imamo različite programe tokom životnog vijeka od najranijih godina. Imamo kampanje za zagovaravanje, imamo programe za edukaciju majki i djece, zatim imamo programe za adolescenciju, programe opismenjavanja, imamo programe za roditeljstvo. I ako biste išli u detalje, ako želite znati više detalja, možete otići na naš website. Danas bih htjela govoriti o ruralnim programima, kako smo počeli razrađivati ovu vrstu programa. Počeli smo 2009. godine. Željeli smo proširiti svoju ciljanu grupu, jer prije toga smo uvijek ciljali roditelje u urbanim područjima. Imamo tu i imigrante iz ruralnih područja u gradovima, ali još uvijek se nalaze u ugroženim populacijama, ali sad smo odlučili da idemo sa ovim programom i u sama ruralna područja. Uradili smo analizu 2008. godine u 2 pokrajine. Cilj ove analize je bio da se istraži obrazovne potrebe za osobe koje žive u ruralnim područjima i da se urade mikroprofili. Nakon toga smo razradili priručnik za podršku majkama za naše instruktore za 2009. godinu. Radili smo 2 pilot implementacije u 2 pokrajine u Turskoj. Potom smo imali evaluaciju ovoga programa. Koja je ciljna, šta je cilj? Koja je ciljena grupa? Majke, djece starosti od 3 do 6 godina koje žive u selima, uglavnom nepismene. Naš cilj je da podržavamo žene tako što ih osnažujemo u njihovim roditeljskim ulogama. Također pomažemo o njihovom reproduktivnom zdravlju, u pogledu prehrane, ženskih prava i tako dalje. Želimo podržati odnos istovremeno između majke i djeteta povećanjem vremena koje provede zajedno, kroz različite zanimljive aktivnosti koje mogu provoditi kod kuće sa djecom. Mi ove komponente zovemo podrška ženama. Imamo naravno i podršku za djecu. Od 2009. smo ovaj program provodili u 8 pokrajina i uključili smo 3100 majki i djece. Kakav je sadržaj ovog ruralnog programa? Program za podršku ženama ima 12 tema, kao što možete vidjeti, njega djece, zdravstvo, prehrana, rast, razvoj, reproduktivno zdravlje i tako dalje. U ovom programu učenje u zabavu uključujemo 6 aktivnosti sedmično za razvoj djeteta, sveukupni razvoj djeteta. I u to sve uključujemo roditelje. Kako mi implementiramo ovaj program? Možete vidjeti sa ovog skrina ovdje da tokom perioda od 12 sedmica koliko traje taj program, majke dolaze na grupne sastanke jednom sedmično u džamiju ili u školu ili u neki objekat u zajednici, a svaka grupa uključuje 15 do 20 majki. Sastanke vodi neki volonter ili neki savjetnik ili direktor škole kojeg je obučilo osoblje Ačeva. Na tim sastancima uvijek razmatramo neku temu, sedmičnu temu, oko sat i po vremena. I na tim sastancima majke zaista aktivno učestvuju u diskusiji, postavljaju pitanja, igraju određene igre i razmjenjuju svoja iskustva, čak i kod kuće. Tako da nakon tih sesija donose se odluke o daljnjim koracima koje će se poduzimati. U drugom dijelu sastanka majke nauče kako da primjenjuju sedmične aktivnosti. To traje oko 10 minuta i radimo dramatizaciju aktivnosti, majke glume određene situacije, tako uče kako da to rade kod kuće i uglavnom to traje oko 2 sata ta sesija, taj sastanak. Ovo je zaista jako važno. U Ačevu mi smo izradili audiovizualne materijale, tako da će za majke i za roditelje biti puno privlačnije i atraktivnije da učestvuju u ovim programima kad imaju takve materijale, a mi smo ih dizajnirali tako da budu i zabavni i edukativni. Oni se sastoje od 3 dijela. Imamo dramatizaciju. U svakom, recimo, filmu imamo jednu smiješnu priču o temi ili ciljevima teme. To traje 8 do 10 minuta. To snimamo u jednom dijelu Turske i u snimanju takvih videa učestvuju stvarni ljudi iz seoskih ruralnih područja Turske. Mogu vam pokazati jedan takav kraći video. Naslov je na engleskom, u stvari ide titl na engleskom, tema je zdravlje. Dibindekiyle idare ediver, şimdi gelirler. Al kız şu azığı kat, ben bir tuvalete gireyim. Karnımın ağrısı öldürdü. Akşamı ne edeceğim bilmem. Anne, suda kalmamış sabunla elimi yıkasaydım da öyle. Bırak suyu sabunu şimdi, şimdi kapıya dikenirler. Arif is the name of the son. Arif je sin. On treba da napuni kante vodom. Arif! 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 Oğlum alıp bidonu doldur gel de yolda susuz kalmayalım. Dakle, ona mu daje kanistere da ih napuni. On kaže, ne mogu sad da idem na česmu. Napunit ću ove kanistere na izvoru. Ovo je bio samo jedan mali dio ovog videa. Imamo i ovakve prikaze, pošto bakterije možemo prenositi rukama, prljavim rukama, onda pokazujemo kako treba prati ruke čim se dođe kući, nakon korištenja WC-a u raznim situacijama. Dakle, pokazujemo detaljno kako treba zaista na ispravan način prati ruke, ne tek tako ovlaš, nego zaista temeljno kako treba oprati ruke. Morate, dakle, koristiti sapun kada peremo ruke. Treba ruke zaista dobro isprati i obrisati čistim peškirom nakon toga. Svaki modul ima jednu ili dvije animacije, zavisno od konteksta, kao što smo vidjeli, na primjer, pranje ruku, trudnoća, dojenje. Također smo izradili određene spotove. Svaki naš sastanak ima i određene spotove koje prikazujemo. Ovo je također jedan od primjera učenja kroz razne zabavne aktivnosti. Kao što sam spomenula, uveli smo 6 aktivnosti sedmično. Na primjer, mogu vam jednu od njih pročitati. Možete naučiti dijete, na primjer, da sortira prljavi veš, može podijeliti veš, recimo, čarape, peškiri i tako dalje. Dakle, to je sve lako uraditi kod kuće i dok sve ovo rade, sve ove aktivnosti, mi želimo zapravo da uključimo djecu u ove aktivnosti roditelja. Za njih to postaje jedno iskustvo učenja. Oni uče od svojih roditelja kako se određene stvari rade. Iz ovoga možete vidjeti pokrajine koje su uključene u ovaj program, dakle 8 pokrajina pokrivenih našim programom. Imamo dobre rezultate nakon što smo uradili evaluaciju, uradili smo jedan post-test, radili smo intervjue sa roditeljima prije nego su ušli u program i nakon izlaska iz programa. Tako da smo zaista dobili pozitivne rezultate. Na primjer, vidjeli smo da se aktivnosti sve više proširuju, usmjerene na razvoj djeteta, 20%. Imamo povećanje ovih aktivnosti, recimo zdrav način života. Primijetili smo da se jako puno može uraditi za naše zdravlje i nakon izvršenih testova vidjeli smo da su se zdravstvene navike poboljšale, unaprijedile. Zatim imamo svijest o zdravoj ishrani i bližoj komunikaciji sa djetetom. Tu smo također imali u ove dvije aktivnosti jako dobre rezultate i to bi bilo sve od mene za sada. Hvala vam što ste slušali. Ovo je zadnja prezentacija. Nadam se da nije bilo dosadno.